Koliko jako može ići Bitcoin nakon halvinga? Ja zaista ne znam, ali vam želim nešto pokazati i mislim da će biti jako zanimljivo. Ostanite, vraćamo se odmah za 9 sekundi. Dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ako pratite kriptovalute i kripto teme, na pravom ste mjestu. Međutim, morate znati ništa na ovom kanalu. Nije bilo, nije i neće biti financijski, niti kripto savjet. Sve ovo je samo moje vlastito mišljenje. Ovo što ću vam sada reći, čak nije ni vlastito mišljenje, nego činjenica. Tri brutalne činjenice koje želim podijeliti sa vama. Možete ćete izaći prije samog kraja, pa ću vam odmah reći na www.kriptoteme.io. Provjerite najnovije vijesti. Svakodnevno se trudimo. Hvala vam najljepša svima. A sada ću vam reći jako zanimljive podatke. Ok, vratimo se u dvije 2012. godinu Bitcoin halving je prošao koliko je Bitcoin rastao nakon halvinga 2012. godine? 9900%. Idemo 4 godine u naprijed. U 2016. godinu Bitcoin je nakon halvinga rastao 2900%. Halving nakon toga... Četiri godine kasnije, 2020. godina, Bitcoin je rastao 700%. Halving je sada ovaj iza nas. Koliko će Bitcoin rasti sada? 100%, 150%, možda 200%, već bi bilo preko 200 tisuća. Iskreno ću vam reći, mene je strah i razmišljati o takvim scenarijima. U svakom slučaju mi se vidimo uskoro, a vi svakako bacite oko na www.kriptoteme.io, provjerite najnovije vijesti i gledamo se uskoro. Veliki pozdrav!